3, 2, 1, vani smo. 10 dana pred europsku utakmicu protiv Toršavna iz Farskih otoka, Hajduk još uvijek nema pojačanja, nema službeno. Ono što za sada ima produženje ugovora od Ivana Perišića, koji se još uspjenim dogovorom sa predsjednikom Jakobušićem, bivšim predsjednikom, sve tako fino dogovorio i on je produžio do 30.6.2025. Što se tiče novih dolazaka, bili su najavljeni i Raketić i Džeko, i ja sam ih već najavio dok sam bio u Splitu, jer tad sam imao konkretne informacije gdje su rekli, evo ga, njih dvojica ubrzo potpisuju. Ništa od toga za sada. Tad sam rekao da je Raketić nešto bliže i još uvijek je takva situacija. Ono što sam tada imao informaciju i dalje imam je to da Raketić ima nekakav dogovor gdje će on zbilja i potpisati za Hajduk, tako da evo Raketića čekamo. Mislim da bi to trebala biti riješena stvar. Sa Džekom je situacija takva da je on još uvijek prvi napadač Fenerbahča, iako ga ne vide ni u Fenerbahču, pretpostavljam ni Mourinho, a ni tamošnji mediji turski, oni ga vide kao nekakvog drugog napadača ili ga uopće ne vide. Evo sad je Mourinho nedavno, jučer ili danas, čini mi se, izbacio njih 7-8 igrača koji su praktički za otpis, ali tamo nije bilo ime Edina Džeke. Što se tiče nekakvih glasina, vidjeli ste da je i jučer bilo pisano da će Perišić otići, jer Perišić može do kraja 8. mjeseca otići za 200.000 eura. Takav ima ugovor, takav je klauzula, takav isto bio dogovor. Nekako se u Hajduku svede na dogovor, pa eto. Nadam se da neće otići. Galatasaray je klub koji je jako zainteresiran za njegove usluge i nadam se da neće doći do toga, da će Perišić ostati. Htio sam vam samo s tim glasinama, to je, kad je ovaj prelazni rok, onda ima jako puno toga, pa se sjećate kad je i Rodriguez bio iz Švicarske, gdje je igrao i sad na Europskom prvenstvu, jedan od mogućih pojačanja, međutim on ima već 3-4, koliko sam vidio, ponuda iz Saudijske Arabije, ima 32 godine, ako nekad može zaraditi pare, sad mu je to vrijeme, tako da čisto sumnjam da će doći u Hajduk, ali evo, Raketić ako dođe, bit će super. Inače, Gattuso je rekao da traži krila, pogotovo jer ne znamo što će biti i sa Sahitijem. Eto, Perišić, mislim da će Perišić ostati, ali to je sve skupa u zraku za sad. A i Sahit je već to koliko, 6-7 sezona, mislim da 6 sezona, ovo bi bila 7. Možda je vrijeme i za promjenu i on bi htio nekam otići, on bi se htio možda ukušati negdje u nekoj novoj ligi, negdje gdje nekom novom klubu, nekoj novoj sredini. Sahit je bio prije svega Sahit je vrlo korektan igrač, tako da mislim da tu mu klub Hajduk mu neće raditi problema sigurno. Završene su bile pripreme u Sloveniji, evo ga, Hajdukovci sada naši su u Splitu, čeka se nekako ta utakmica 25.7. protiv Farskog Toršavna, ako se tako izgovara, ali prije toga bit će još jedna generalka 18.7. na pomoćnom terenu Poljudskom protiv Širokog Brijega. To će biti zatvoreno za javnost i tu mislim da Gattuso još želi staviti početnu 11-orku kao nekakvo rješenje. To će biti posljednja utakmica pred Europu i pred sezonu. Evo, što se tiče pojačanja, ne znam, to još uvijek čekamo. Kalinić je rekao da neće forsirati, da neće dolaziti nekakvi poluigrači, nekakvi bezveznjaci, neki poluproizvodi, jer rekao je ili će doći prava pojačanja ili će se Hajduk pokrpati sa unutarnjim rezervama. Ako smo malo pogledali utakmicu, pogotovo protiv Fenerbahča i protiv, možda još više protiv Laova, momci su igrali fantastično, Durdov je samo jedan od njih, prema tome ne moramo brinuti za budućnost, bit će bilih tića. Ovo je bio Močačo monolog 24, vidimo se, bye bye.